Nakon što su nedavno osvojili priznanje za projekt Pametni grad, vukovarski gimnazijalci ponovili su uspjeh, ali ovoga puta na svjetskoj razini jer je njihov projekt u Milanu proglašen najboljim na svijetu. Iza njihovog pobjedničkog projekta stoje sati i sati rada i učenja. U pametnom gradu ovih vukovarskih gimnazijalaca na šetnici uz Dunav ne rasipa se energija. Svjetlo bi se smanjivalo i povećavalo, ovisno o tome koliko ima ljudi na šetnici, ne bi cijelu noć bez veze svjetlo. Solarni tragači cijeli dan skupljaju sunce i energijom napajaju gradski promet. Imamo pametne semafore, to je pametno raskrižje koje omogućuje optimalni prolazak automobila, imamo pametni parking. Njihov projekt oduševio je cijeli svijet. Između 650 maketa iz 100 zemalja na natjecanju u Milanu briljirali su u kategoriji obrazovanje. Tu smo isto tako osvojili prvo mjesto u svijetu kao najbolji rad ove godine u toj kategoriji. Maketu su slagali više od mjesec dana i ponosni su na svoj uspjeh koji je proslavio i Vukovar. Stvarno je bilo jako dobrih projekata, ali ovo je naše ipak nešto naše, što smo mi napravili, uložili trud i ponosimo se time. Ko zna, možda bude nešto, neko vidi ovo i odluči zapravo realizirati u stvarnom svijetu. Zašto bi definitivno smanjilo količinu energije koja se baca na primjer uz rasvjetu i neke druge stvari koje bi na primjer mogle omogućiti brži prijevoz i slično. Mladim vukovarskim kreativcima želja je da svaki grad ovako pametno troši energiju jer samo se tako poručuju, čuvaju sirovine i okoliš. Bilo je to sve u regionalnom dnevniku. Do sutra, lijep pozdrav.